Rečeno nam je da si bio prvi čovjek, prvi poslanik, prvi koji je ponio emanet. I dok razmišljam o tebi, pitam se šta znači biti prvi? Da li to znači biti savršen? Ili to znači biti onaj koji prvi uči, prvi traži odgovore, prvi griješi, prvi traži oprost? Ademe, neka je mir i spas na tebe. Tvoja priča je priča svih nas. Prije tebe su bili meleki, savršeni u pokornosti, ali tebi je dato nešto što njima nije. Znanje. Rekli su, hoćeš li na zemlji postaviti onoga ko će nered činiti? A Gospodar im je odgovorio, ja znam ono što vi ne znate. I podučio te imenima svih stvari, dao ti riječi, dao ti razumijevanje. Danas mi sve mjerimo znanjem, ali da li znamo ono što trebamo znati? Da li poznajemo sebe? Bio si u vrtu bez tuge, bez bola, bez pitanja. I onda došao je izbor. Jedan trenutak, jedna odluka i svijet se promijenio. Mi danas pogriješimo i mislimo da je to kraj. Osjetimo teret vlastitih slabosti i uvjerimo se da više nikada nećemo biti ono što smo nekada bili. Ali tvoj pad nije bio kraj. Tvoj pad bio je početak. Rečeno je, tada primi Adem od Gospodara svoga riječi, pa mu on oprosti. Riječi, to si dobio. Ne osudu, ne odbacivanje. Riječi koje su te podigle. I u tim riječima oprost. U tim riječima nada. U tim riječima novi početak. Mi danas živimo sa svojim greškama. Nosimo ih kao teret, skrivamo ih od drugih, bježimo od njih, ali tvoja priča nas uči, greška nije ono što nas određuje. Ono što nas određuje je ono što činimo poslije. Zato si postao halifa, nosilac emaneta. Pokazao si nam da nismo stvoreni da budemo nepogrešivi, nego da učimo, da rastemo, da se vraćamo Gospodaru. I možda je to ono što smo zaboravili. Možda ne postoji neuspjeh, možda postoji samo izbor da ostanemo na istom mjestu ili da pronađemo riječi koji će nas podići. Možda nije pad ono što nas udaljava, možda nas udaljava samo naš strah da se vratimo. I možda i moj pad nije moj kraj.